si Marija. Danas, na 53. obljetnicu smrti časnog sluge Božjega, oca Ante Antića, srdačno pozdravljam monsignora Juru Bogdana, vojnog ordinarija u Republici Hrvatskoj, koji će predvoditi ovo misno slavlje i propovijedati. Pozdravljam svu braću svećenike, časne sestre, bogoslove, drage vjernike, štovatelje sluge Božjega i na poseban način pozdravljam rodbinu sluge Božjega, oca Ante Antića. Oče biskupe, započnite ovo misno slavlje. U ime Otca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Mir vama. Braćo i sestre, zahvaljujem na riječima pozdrava i dobrodošlice. Drago mi je što sam danas ovdje s vama, što mogu u zajednici vjernika kod Euharistijskog stola razmišljati o duhovnom velikanu iz našeg hrvatskog naroda, časnom sluzi Božjemu, ocu Anti Antiću. On je velik jer je bio čovjek Euharistije. On je živio od Euharistije. Krist pod prilikama kruha i vina. Večeras i svaki put kad se slavi sveta misa dolazi k nama. Svaka sveta misa, svaki sakramenat uvijek je susret neba i zemlje. Susret između Boga i čovjeka. Ko će uzići na goru Gospodnju? Onaj u koga su ruke čisto, u koga je srce nedužno. Pristupamo oltaru Gospodnjem, pristupimo čista srca. Pokajmo se za svoje grijehe. Ispovjedam se Bogu Svemogućemu i vama, braćo, da sam griješio vrlo mnogo, mišlju, riječju, djelom i propustom. Moj grijeh, moj preveliki grijeh. Zato molim blaženu Mariju, vas za djecu, sve anđele i svete i vas, braćo, da se molite za me Gospodinu Bogu našemu. Smilovao nam se svemogući Bog, otpustio nam grijehe naše i priveo nas u život vječni. Amen.
Bože, izvore milosrđa i sve dobrote, odredio si lijek našim grijesima, post, molitvu i djela ljubavi, priznajemo da smo griješni, savjest nas optužuje, molimo te, iskazuj nam uvijek svoje milosrđe, po Gospodinu našem Isusu Hristu, Sinu Tvome, koji s Tobom živi, kraljuje u jedinstvu Duha Svetoga, Bog, po sve vijeke vjekova. Čitanje knjige Izlaza. U one dane Bog izgovori sve ove riječi. Ja sam Gospodin, Bog tvoj, koji sam te izveo iz zemlje Egipatske, iz kuće ropstva. Nemoj imati drugih bogova uz mene. Ne uzimaj uzalud imena Gospodina, Boga svoga, jer Gospodin ne oprašta onome koji uzalud izgovara ime njegovo. Sjeti se da svetkuješ dan subotnji. Poštuj oca svoga i majku svoju, da imatneš dug život na zemlji koju ti daje Gospodin, Bog tvoj. Ne ubij, ne učini preljuba, ne ukradi, ne svjedoči lažno na bližnjega svoga. Ne poželi kuće bližnjega svoga, ne poželi žene bližnjega svoga, ni sluge njegove, ni sluškinje njegove, ni vola njegova, ni magarca njegova, niti išta što je bližnjega tvoga. Riječ Gospodnja. Braćo, Židovi znake ištu i Grci mudrost traže, a mi propovjedajmo Krista raspetoga. Židovima sablazan, poganima ludost, pozvanima pak i Židovima i Grcima Krista, Božju snagu i Božju mudrost.
jer ludo Božje mudrije od ljudi i slavo Božje jače od ljudi. Riječ Gospodnja. Bog je tako ljubio svijet, te je dao svoga Sina jedinorođenca, tko god u njega vjeruje, ima život vječni. Gospodin s vama. Čitanje Svetog Evanđelja po Ivanu. Slava tebi, Gospodine. Blizu bijaše židovska Pasha. Stoga Isus uziđe u Jeruzalem. U hramu nađe prodavače volova, ovaca i golubova i mjenjače gdje sjede. I načini bič od užeta, te ih sve istjera iz hrama zajedno s ovcama i volovima. Mjenjačima rasu novac i stolove isprevrta, a prodavačima golubova reče: nosite to odavde i ne činite od kuće oca mojega kuću trgovačku. Prisjetiše se njegovi učenici da je pisano: izjeda me revnost za dom tvoj. Na to se umiješaju Židovi i upitaju ga: koje nam znamenje možeš pokazati da to smiješ činiti? Odgovori im Isus: razvalite ovaj hram i ja ću ga u 3 dana podići. Rekoše mu na to Židovi: 46 godina gradio se ovaj hram, a ti da ćeš ga u 3 dana podići. No on je govorio o hramu svoga tijela. Pošto uskrsnu od mrtvih, prisjetiše se njegovi učenici da je to htio reći, te povjerovaše pismu i besjedi koju Isus reče. Dok je boravio u Jeruzalemu o blagdanu Paske, mnogi povjerovaše u njegovo ime, promatrajući znamenja koja je činio. No sam se Isus njima nije povjeravao, jer ih je sve dobro poznavao i nije trebalo da mu tko daje svjedočanstvo o čovjeku. Da sam je dobro znao što je u čovjeku. Riječ Gospodnja. Slava tebi, Kriste. Dragi poštovatelji osobe i djela, časnog sluge Božjega, dobroga oca Ante Antića, Franjevca, draga braćo i sestre. Rado sam prihvatio poziv vicepostulatora oca fra Josipa Šimića predvoditi ovu svetu misu na 53. obljetnicu smrti časnog sluge Božjega oca Ante Antića, Franjevca, provincije Presvetog Otkupitelja u Splitu. Obljetnica spomena smrti Antićeve ove godine
pada na 3. korizmenu nedjelju. Svako misnoslavlje, poglavito nedjeljno misnoslavlje, na dan Gospodnji, povlašteni su trenuci susreta vjerničke zajednice s Gospodinom, koji nam govori u svojoj riječi i koji pod prilikama kruha i vina dolazi k nama. Ovo je prigoda kad zahvaljujemo Gospodinu na daru crkvi i našem hrvatskom narodu za krijeposnog redovnika, Franjevca, svećenika, časnog slugu Božjega, oca Antu Antića. U današnjem evanđelju, kako bilježi sveti Ivan, čuli smo među ostalim i ove Gospodinove riječi. Razvalite ovaj hram i ja ću ga u 3 dana podići. Riječi su to kojima Gospodin odgovara na zahtjev židovskih poglavara da im dade znak koji ga autorizira da on smije činiti ono što je bio učinio, to jest da smije istjerati trgovce iz hrama, mjenjače iz hrama, iz njihovog nacionalnog, jedinog i glavnog židovskog svetišta. Riječi su to kojima je Gospodin upravo ukazao na ono što je njegov znak raspoznavanja, raspoznajni znak, a to je njegovo tijelo, koje će biti razapeto, ali i koje će uskrsnuti. Križ, dakle, kojim će biti obilježeno njegovo sveto tijelo, te uskrsnuće u kojem će ono slavno uskrsnuti od mrtvih, da više nikada ne umre, njegov su raspoznajni znak. Tim smo njegovim znakom i svi mi koji smo ovdje prisutni, koji smo kršteni, obilježeni. Jer zaista, kako nas poučava sveti Pavao, koji smo god kršteni u Kristu Isusu, u smrt smo njegovu kršteni. Krštenjem smo, dakle, zajedno s njime ukopani u smrt, da kao što Krist slavom očevom bi uskrišen od mrtvih, i mi tako hodimo u novosti života. To je temeljna istina kršćanskog života. Života obilježena svetim krštenjem, koje nas osposobljava da hodimo u novosti života. Da hodimo kao novi ljudi, Božjom snagom i Božjom milošću preobraženi ljudi. To je logika koja proizlazi iz Kristova križa, a svoj smisao i svrhu nalazi u njegovome slavnom uskrsnuću. Logika koju mnogi teško shvaćaju i još teže prihvaćaju, jer oni traže i hoće znak po svojoj mjeri. Traže i hoće mudrost po svojoj mjeri. A mi s apostolom Pavlom takvoga znaka i takve mudrosti ponuditi ne možemo, osim znaka križa Krista raspetoga. Židovima sablazan, poganima ludost, pozvanima pak i Židovima i Grcima Krista Gospodina, Božju snagu i Božju mudrost. Upravo to su duhovni velikani, od apostolske zajednice do naših dana, o svim razdobljima povijesti i života crkve razumijevali i shvaćali. U taj su znak duboko uranjali i od te mudrosti oni su trajno živjeli. Živjeli pak ne samo za sebe, nego u potpunom i nesebičnom predanju za bližnjega. Živjeli za druge, živjeli za sve one s kojima su dolazili svakodnevno kontakt, za sve one koje je providnost stavila na njihovu životnu dionicu. I upravo su po tome, po takvom svojem dosljednom, krijeposnom načinu života,
svima nama bili i ostali uzorima. Ako su tako mogli oni, zašto ne bismo mogli i mi? Poznata je ona klasična, kad su mogli Ine, zašto ne bi i ti Augustine? Ako su mogli oni ljubiti Krista u potpunom, nesebičnom, ustrajnom predanju, zašto to ne bismo mogli i mi? To je, braćo i sestre, poruka svetih. To je poruka Bogu predanih ljudi i njihovih života, koju nam crkva želi staviti pred oči kad ih javno, zbog takva njihova kreposna života častimo, kao što večeras častimo slugu Božjega, oca Antu Antića, ali častimo ih također kao sluga Božji, kao blaženi i kao sveti. To je poruka i oporuka Antićeva života. Života po primjeru svetoga Franje, svega uronjena u otajstvo križa raspetoga. Života koji je računao ne sa svojom vlastitom, nego s Božjom snagom i koji je propovijedao ne svoju osobnu, nego Božju mudrost, jer je otac Antić vrlo dobro znao da je ono ludo Božje mudrije od ljudi i slabo Božje jače od ljudi, kao što bilježi Pavao u poslanici Korinčanima. U tome, dakle, svjetlu mi večeras promatramo lik oca Ante Antića, kao onoga koji je poučavao ljude takvoj Božjoj mudrosti, upućivao ih je u predanje takvoj Božjoj snazi. Napose je on to znao činiti u jednom izvanredno važnom segmentu, dijelu svoga svećeničkog djelovanja, i to kao savjetnik i duhovni vođa učiteljica. Ovdje sam zamoljen da o tome nešto kažem. Čitao sam i razmišljao. Osobno se sjedinjujući i suobličujući s Kristom Gospodinom, koji je naš jedini učitelj i vođa, znao je otac Ante Antić da je posebno važno u Božjoj mudrosti poučavati upravo one koji djeluju u odgoju i poučavanju mladih hrvatskih naraštaja. Imati dobre, imati kvalitetne odgojitelje i odgojiteljice. Jer je u svojim mislima, riječima i djelima bio duboko sjedinjen s onim koji je, kako nam kaže današnje evanđelje, sam dobro znao što je u čovjeku. Znao je otac Antić da je od neizmjerne važnosti čestit kršćanski odgoj mladih naraštaja, autentičan primjer zauzetog kršćanskog života, koji na mladima, napose djeci, ostavlja duboki trag, te ih oblikuje za sav kasni život. Stoga imao posebno sluha za duhovno vodstvo, duhovnu izgradnju nastavnika, učitelja, odgojiteljica, učiteljica. O njegovim osjećajima poštovanja, pa čak, kako će to lijepo istaknuti njegov životopisac, i nekom vrstom zanosa kojim je pristupao duhovnome vodstvu učiteljica, svjedoči jedno njegovo pismo upućeno im za Korizmu 1940. godine, u kojemu je on istaknuo da u duhu gleda obnavljanje Kristove muke, a njih kao jeruzalemske žene koje se ne plaše pogrda, koje neprijatelji upućuju Isusu, nego ga smjelo slijede, premda ih drugi, pa čak i njihove kolegice, prezirno gledaju i rugaju im se, i hrabri ih da poput Veronike nastave svaki dan ustrajno brisati Kristovo znojno i okrvavljeno lice na braći ljudima, napose na djeci i mladima izloženim svakovrsnim opasnostima. U takvim svojim naporima otac Antić nije posustajao ni u vremenu bezbožnog komunizma.
koji na svaki način, upravo s područja odgoja i izobrazbe naše djece i mladih, na svaki način nastojao potisnuti kršćansku vjeru, načela i odgoj, te sve one koji su u svojemu ljudskom i profesionalnom djelovanju njima ravnali. Znademo dobro, mi stariji se toga sjećamo, od rane naše mladosti, to smo redovito u školi slušali, kako je religija opijum za narod. Otac Antić je znao naći načina ne samo duhovno, nego i materijalno priskočiti u pomoć onima koji su često bili obespravljeni i marginalizirani u svojim osnovnim ljudskim, vjerničkim i profesionalnim pravima, uslijed pritisaka, trajnih pritisaka komunističkih ideologa, a u nemalom broju od tih istih izbacivani su na ulicu sa svojih radnih mjesta, sokoleći ih da ne posustaju, da svjedoče Boga, da ustraju patnjama, sjedinjeni s Kristom koji trpi, s blažnom djevicom i s cijelom crkvom. Vidjevši ogromnu opasnost kojima su u takvome sustavu bili izloženi djeca i mladi, te oni koji su ih trebali odgajati i poučavati, on je organizirao, unatoč opasnostima i neimaštini, 1946. godine i trodnevne duhovne vježbe za učiteljice u Makarskoj. Otac Antić je bio neumoran u svojoj brizi za te duše, učvršćujući ih usmeno i pismeno, da svojim kršćanskim životom jednostavno djeluju svjedočki, da djeluju apostolski, da se oslone na Boga, da se oslone na crkvu, da se oslone na njezino učiteljstvo, koju ni vrata paklena neće nadvladati, da molitvom daju Bogu zadovoljštinu za grijehe naroda, da mole za zavedene bezbožnim načelima, da se obrate, te za vlastiti narod da ostane vjeran Bogu. Ovako je učio, ovako je poučavao, ovako je hrabrio otac Ante Antić, vjerniki koji su mu dolazili, ovako je hrabrio učiteljice koje je duhovno vodio. I danas odišu jednakom kršćanskom svježinom i uvjerljivošću ove divne riječi koje je otac Antić napisao jednome svojem pismu jednoj učiteljici. S pomoću Božjom, piše on, opet započinjete novu školsku godinu. Poslije malog odmora nastavljate vaš težak, mučan, ali i ugodan rad. Zovem ga teškim, jer to najbolje zna vaše srce, vaši živci, vaše tijelo, koliko umora i truda osjetite tijekom školske godine. Vama je taj rad i sladak, jer ga ljubavlju Božjom oživljavate. Posvećujete i podižete na vrhunaravni red, na zaslužna djela. S njime ispunjavate vaš životni zadatak, slijedite svetu volju Božju, služite Isusu u osobi malene djece, vršite vašu dužnost prema domovini, a sebi pletete vijenac neumrle slave, jer Sveto pismo kaže: oni koji druge poučavaju sjat će kao zvijezde na sve vijeke. Pomislite da vas sam božanski učitelj šalje u školu i da vam predaje djecu govoreći: povjeravam ti ove malene, brini se za njih, kad se povratim, ja ću ti platiti. Koliko li je ovo utješno za sve učitelje, odgojitelje i danas i u svim naraštajima. Jednoj pak drugoj osobi naglasit će otac Antić važnost svijesti o tome da sve što u našem životu radimo uvijek prati trud, ali isto tako i bol. I da zato nema drugoga lijeka i utjehe osim one koja dolazi iz vjere. Utjehe koja dolazi od pogleda na Isusov križ.
na ljubav Isusovu i kaže: jedno sigurno neće izbjeći ove godine, kao ni do sada, jer oni vas uvijek prate, a to je trud i Bog. Trudu nećete izmaknuti, jer je nerastavljiv od vašega zvanja, posebno na selu, a bol vas čeka zato, jer je ona učinak ljudske zloće i slaboće. Tko će vam davati utjehe u vašim naporima i vašim teškoćama? Vjera pogleda na križ, ljubav Isusovu. Da on je rekao: što učinite jednom od mojih malenih, meni ste učinili, a vaše je zvanje najviše posvećeno odgoju i izobrazbi nevinih i malenih. Ovaj isti cilj imao je i sam božanski učitelj Isus, piše otac Antić jednoj osobi iz odgoja. Iz ovih redaka zrači Antićeva duboka vjera, njegova prožetost evanđeoskim načelima, njegova žarka želja da druge oduševi za život po Gospodnjem zakonu, koji je, kako na današnji psalam poručuje, savršen i dušu krijepi i čije svjedočanstvo neuka uči. Draga braćo i sestre u kršćanskoj vjeri, i danas je u našem narodu velika potreba takovih muževa i žena, prožetih kršćanskim svjetonazorom i načelima, očeva i majki, učiteljica i učitelja, odgojitelja i profesora. I ne samo njih, nego i drugih muževa i žena, kršćanskih laika na svakome području ljudskoga djelovanja, prožetih kršćanskim načelima u svojemu životu i svojemu djelovanju. Jer, kako nas poučava Drugi Vatikanski sabor, upravo je laicima vlastito da žive u svijetu, te su oni pozvani da kršćanskim duhom svjedoče u svijetu poput kvasca. Ni danas onima koji poučavaju i odgajaju hrvatsku djecu i mladež, a čine to prožeti kršćanskim duhom, ljubavlju prema njegovome zakonu i zakonu evanđelja i zakonu njegove crkve, nije lagano, nije jednostavno. I danas su mnogi od njih izloženi, doduše ne onakovome javnom potiskivanju i marginaliziranju, kako je to bio slučaj u doba bezbožnog poslijeratnog sustava komunističkog režima, ali svakako najrazličitijim i vrlo suptilnim oblicima omalovažavanja pa i progona zbog njihovih stavova i njihovih načela. I danas se vodi borba za duše i srca mladih hrvatskih naraštaja. I ponekad sliči na pravu pravcatu apokaliptičku borbu. O ishodu takove borbe ovisi sudbina našeg naroda i naše domovine. Božji ljudi, poput našeg časnoga sluge Božjega, uvijek imaju jasno znanje da se upravo na tome području sučeljavaju dobro i zlo, plemenitost i sebičnost, altruizam i individualizam, vedrina kako zdrave sadašnjosti, tako i zdrave budućnosti, te tomu nasuprot beznađe nihilizma. Ukratko, civilizacija života i civilizacija smrti. I danas je školski sustav i odgoj naše djece i mladih ono područje u kojemu se sve silnice sučeljavaju, u kojima se pod vidom odgojnih, školskih i vanškolskih programa, pouka i aktivnosti žele provući protuljudski, a onda i protubožji, protuevanđeoski sadržaj koji udaraju na samo temeljno dostojanstvo ljudske osobe, napose onih koji su u najosjetljivijim godinama svojega ljudskoga i duhovnog razvoja i koji se, ako ih se prepusti samima sebi,
pred takvim nastojanjima i pokušajima sami ne mogu skloniti i sami ne mogu obraniti i zaštititi. Molimo se Gospodinu Bogu, molimo se bezgrešnoj blažnoj djevici, a po zagovoru časnoga sluge Božjega oca Ante Antića, da nam izmoli takovih muževa i žena, takovih očeva i majki, takovih odgojiteljica i odgojitelja, i učitelja i učiteljica, koji će se svjesni svoje ljudske i vjerničke odgovornosti znati odhrvati takovim pokušajima, te znati zdušno prionuti zdravom ljudskom i kršćanskom odgoju, naravnom odgoju i podizanju naše djece i mladih, koji će biti potpuno svjesni da im je povjerena uzvišena zadaća da vječno pomlađuju stablo naroda svoga, kako je to isticao otac Ante Antić, u odgoju i umova, ali i srdaca naše mladeži, koji će usađivati u njih plemenite misli i plemenite osjećaje, ljubav prema Bogu i bližnjemu, ljubav prema svojoj Hrvatskoj domovini. Časni slugo Božji, dobri oče Ante Antiću, moli Gospodina Boga i blažnu djevicu Mariju da tako bude. Amen. Vjerujem u jednoga Boga, Otca svemogućega, stvoritelja neba i zemlje, svega vidljivoga i nevidljivoga, i u jednoga Gospodina Isusa Krista, jedinorođenoga Sina Božjega, rođenog od Otca prije svih vjekova, Boga od Boga, svjetlo od svjetla, pravoga Boga od pravoga Boga, rođena nestvorena, istovitna s Otcem, po kome je sve stvoreno, koji je radi nas ljudi i radi našega spasenja sišao s nebesa i utjelovio se po Duhu Svetom od Marije djevice i postao čovjekom, raspet također za nas pod Poncijem Pilatom, mučen i pokopan i uskrsnuo treći dan po Svetom pismu i uzašao na nebo, sjedi s desne Otcu i opet će doći u slavi suditi žive i mrtve i njegovu kraljevstvu neće biti kraja i u Duha Svetoga, Gospodina i životvorca, koji izlazi od Otca i Sina, koji se s Otcem i Sinom skupa časti i zajedno slavi, koji je govorio o prorocima i u jednu svetu, katoličku i apostolsku crkvu ispovjedam jedno krštenje za oproštenje grijeha i iščekujem uskrsnuće mrtvih i život budućega vijeka. Amen. u zajedništvu vjere, rasvijetljeni Božjom riječju i pozivom na svetost, uputimo nebeskome Otcu svoje molitve. Prodahni svoju crkvu svjetlom Duha Svetoga, da po vjernome življenju Evanđelja bude mjesto Tvoje blizine svima koji Te traže, molimo Te. Gospodine, usliši nas. Obdari proročkom hrabrošću papu našega Franju, nadbiskupa našega Josipa i sve pastire crkve, daj da uvijek spremno navještaju Tvoju istinu i promiču zajedništvo naroda koje si Ti povjerio. Molimo Te. Gospodine, usliši nas. Probudi u svima nama ljepotu dara svetosti, da korizmenim obraćanjem napredujemo na putu vjere, te dijelima ljubavi posvjedočimo Tvoju dobrotu svim siromašnima i osamljenima, molimo Te. Gospodine, usliši nas. Zahvalni smo Ti, Gospodine, za divan primjer vjere Tvoga sluge fra Ante Antića. Daj nam nasljedovati njegovu poniznost i poučljivost, a njega proslavi čašću svetaca u svojoj crkvi
molimo te. Gospodine, usliši nas. Iskaži svoju dobrotu našoj pokojnoj braći i sestrama i pridruži zajedništvu onih što u nebu gledaju tvoje lice, molimo te. Gospodine, usliši nas. Usliši, svemogući Bože, naše smjerne prošnje. Obnovi u nama duh svetosti kojim si nas obdario, te obraćenjem života svakodnevno rastemo u spoznanju Tebe i u radosnome služenju braći ljudima. To te molimo po Kristu Gospodinu našemu. Amen.